Sve je počelo u srijedu ovim požarom. Danas je ponedjeljak, još uvijek je onako pomalo osjetno neki miris, to jest nije baš i miris nego smrad u gradu. I evo danas čak ni djeca nisu išla u školu, a što se događalo protekli vikend, pa četvrtak onako prošao je kak je prošao. U petak najavljena su velika događanja, mnoštvo događanja, cijeli vikend u stvari. Hedonist je bio glavni događaj, osim toga su se trebala dogoditi neka sportska događanja, ali ja sam imao jedan drugi plan. Naime, otišao sam na Hedonist samo onako oko 5-6 sati poslije podne, pogledat i u stvari pripremiti se za subotu da vidim gdje je šta, gdje što stoji, posjetiti par prijatelja i vidjeti, kažem, kako će to sve izgledati. Hedonistima sam naravno pogledao i sajam gramofonskih ploča koji je stvarno narastao i vjerujem da se na ovom događaju moglo kupiti koju god ploču zamislite, dobro, možda ne baš iz neke Afrike i tako dalje, ali sve što je vrijedno mogli ste naći na sajmu gramofonskih ploča. Tu sam bio jer sam u stvari ufotkao par fotki jednom legi, naime firmi Ekran iz Osijeka s kojima pomalo surađujem. Usput sam pogledao i knjigu Povijest osječkog roka, malo ju prelisto i stvari jedva čekam da sjednem i baš pogledam što se to događalo u neka prošla vremena. A kad smo kod prošlih vremena, poanta cijelog mog petka je bila da odem u Donji grad gdje je Kino Slavija ponovo zaživjelo, da pogledam film DGO, treći dio. Taj film sam htio vidjeti čisto poslije prvog i drugog dijela, da zaokružim, da pogledam i treći dio. I iz prostog razloga što Hrvoje Petrović, autor tog filma, ima jedan specifičan način izražavanja, on je ajmo reći amater, ali cijela ova trilogija određena je na njemu svojstven način, doza humora, pa doza ozbiljnosti, pa onda još malo humora i tako dalje. I naravno to je jako bitno i za cijeli Donji grad, jer u ovom je filmu i zabilježeno jedno vremensko razdoblje Donjeg grada koje će mnogima biti zanimljivo za možda ne sutra, ali za 10 godina, 100 godina i dalje. I nadam se da će on to negdje objaviti. Naravno, prvo treba napraviti onu festivalsku verziju koju nadam se da će napraviti i da će se pojaviti na nekim festivalima, da i oni vide kako se to živjelo i živi u Donjem gradu. I evo danas sam u parku gdje ljudi uglavnom ne sjede, iako se isto nešto događa, tako da ne možeš reći da je grad totalno presto sa životom, čak se igra i tenis ovdje na otvorenim terenima.
A subota ujutro nam je donijela, recimo ja sam otišao onako oko 8 na tržnicu i baš je bio smrad svih smradova. Naime, vjetar je okrenuo i ovaj dim sa zgarišta je u stvari došao do Osijeka i tek sada su u stvari Osječani vidjeli kako je to bilo i vatrogascima da gase, baš onako gadna jedna situacija. Tog dana, dakle u subotu, i taj stožer se u stvari kao organizirao i u stvari odlučio da će sve manifestacije pod okriljem grada biti zaustavljene zbog mogućeg i trovanja ako ničeg drugog. Neka su se događanja sportska poput Miholjske regate, Iktusove i naravno utakmice HNL-a u stvari održale, još neka par manjih događanja na otvorenom su onako kao prošla ispod radara, ali hedonist otkazan, tako da sve ono što sam htio napraviti, uslikati i snimiti lijepa događanja nije se dogodilo. Meni je onako žao, a možete misliti koliko je žao u stvari svima onima koji su se pripremali za ovaj događaj. A najviše vjerujem žao i posjetiteljima koji su sam petak vidjeli da će to biti stvarno veliki događaj sa puno glazbe, smijeha, plesa, tu su uključena bila i dječja događanja. Eto, nedjelja kao nedjelja prošla je onako pomalo uspavano. Danas ponedjeljak, kažem, u parkiću je moglo bi biti više ljudi, ali vjerujem da su ljudi još uvijek evo gledamo jednu zgradu, prozori su zatvoreni i čeka se da se vidi kako će vjetar puhat. Eto, toliko u ovom videu javljanju iz parka. Vidimo se u sljedećem videu.